Pota Filipa Pavića, jutros mi je ruža procvjetala. Luka Šulić prvi u povijesti odsvirao Vivaldijeva 4-godišnja doba za solo violončelo pred zagrebačkom publikom. Šibenik dobio kuću umjetnosti Arsena Dedića. Singlom Knjiga života Davor Terzić najavio novi album. Buđenje 8. veljače nastupa u Saksu. Premijera spota Iznenadi me, izvode Ljubavnici. Nakon 7 godina turneja po cijelom svijetu kao dio slavnog dua Two Cellos, violončelist Luka Šulić vratio se svojim klasičnim korijenima. Pa ovdje u Zagrebu mi je uvijek nekako najteže svirat, najviše stresa, jer ipak je to moj domaći teren, ovdje sam studirao. Možda imam i studentskih dana neke traume od ove dvorane. Album Vivaldi 4-godišnja doba je Šulićev prvi samostalni album, djelo koje je bilo izrazito zahtjevno izvesti jer je pisano za violinu. Album se u rekordnom roku našao na broju 1 Billboardove top liste najprodavanijih. Naravno da je to bilo iznenađenje za mene, ali isto tako jako velika sreća i ponos i zadovoljstvo. Nastupom u punoj zagrebačkoj dvorani Šulić je ušao u povijest kao prvi glazbenik koji je odsvirao slavno Vivaldijevo djelo za solo violončelo. To mi je bio veliki izazov i kao čelistu to je u jednu ruku povratak mojim klasičnim korijenima, u drugu ruku nešto novo.
i korak dalje u samoj promociji klasične glazbe, što je jedna od mojih misija. A nakon Lisinskog u sklopu svjetske turneje u kojoj predstavlja svoj prvi samostalni album, Šulić već danas nastupa u Beogradu, a zatim slijede ostatak Europe i svijeta. Sad imam turneju uglavnom ovdje po Europi, Beograd pa Rumunjska, nakon toga Austrija, Njemačka, Švicarska, pa Italija, Mađarska, Slovačka, po cijeloj Europi. Onda idemo u Japan, pa se opet vraćam u Europu i tako. Na snimanju albuma slavnom violončelistu pridružio se i prestižni orkestar iz Rima uz majstra Luigija Piovana. Snimanje albuma je proteklo fantastično. Za vrijeme snimanja mi se rodila i kćer. Rodila se 13 dana prije predviđenog roka, ali zato je samo snimanje dobilo jednu još veću dimenziju. Iako više nije dio slavnog dua Two Cellos, prepuna dvorana Lisinski samo još jedan od dokaza Šulićeve iznimne kvalitete i spremnosti za samostalni put. Inače, Vivaldijevi su koncerti pretežno za violine, ali Luka to strašno dobro izveo, tako da ono svaka čast i pohvale za koncert. Ja znam da je bilo oduševljenje i sve, mladi, puno mladih ljudi. Ja osobno sam uživala. Preuređena dvorana bivšeg kina Odeon u središtu Šibenika postala je novi gradski javni prostor namijenjen održavanju glazbeno-scenskih događanja, kinoprojekcija, kazališnih predstava, izložbi i konferencija. Nova gradska pozornica nosi ime Kuća umjetnosti Arsen, u čast jednom od najvećih umjetnika novije hrvatske povijesti, akademskom glazbeniku, skladatelju, kantautoru, slikaru, aranžeru, prevoditelju i pjesniku Arsenu Dediću. Prijedlog da kulturološki važan prostor nosi Arsenovo ime dala javna ustanova Tvrđava kulture Šibenik, koja će njime i upravljati, a prihvaćen je ne samo od strane vlasnika dvorane, grada Šibenika, koji je zajedno s Ministarstvom kulture financirao obnovu dvorane, već i od strane svih gradskih institucija u kulturi, Kulturnog vijeća grada, kao i predstavnika dviju najstarijih šibenskih kulturnih institucija, Pjevačkog društva Kolo i njegove Šibenske narodne glazbe. Davor Terzić iza sebe ima već 4 studijska albuma, a novim singlom Knjiga života najavljuje novi istoimeni album. Dugogodišnji glazbenik specifičan je po tome što djeluje na sceni duhovne glazbe. Knjiga života priča o tome kako pokušavam pronaći Boga i vjeru u svom prošlom dijelu života kojega nije bilo. Nakon toga shvatim da u biti to što ja nisam vidio, u biti on nije bio sa mnom, ali ja nisam bio svjestan toga. U tom trenutku kad to otkrivaš, krećeš na jedan drugačiji način, razmišljaš i onda želiš taj ostatak svog života provesti ipak u jednom zajedništvu s Bogom. I kraj pjesme je taj koji te vodi u vječnost. To je taj sam smisao i sadržaj pjesme. Terzić već neko vrijeme surađuje s obitelji Ružić, koji su zaduženi za produkciju videospotova. Realiziran je na nekoliko lokacija u Rovinju i okolici. Snimali smo u atriju jedne crkve Svete Foške blizu Vodnjana, zatim u Rovinju u samom srcu grada, u centru oko željezničke postaje i jedan dio smo na jednom lokalitetu, prapovijesnom lokalitetu je taj završni dio. Trenutno radi na novim pjesmama, a kada će album biti objavljen još nije sigurno. I to je ono što me čini sretnim jer su moje skladbe prepoznatljive po izvećaju, a opet su drugačije jer ih više aranžera radi. Tako će biti na ovom albumu, biti će nekoliko aranžera. Skladbi već imam nešto snimljen, zbog toga što često nastupam na festivalima duhovne glazbe, kojih ima nekoliko u Hrvatskoj tijekom godine. I onda su to pjesme za koje za festivale trebate pisati nove skladbe. I te su skladbe snimljene i već ih imam nekoliko pripremljenih i spremnih, tako da ću još dodati neki dio. I vjerujem ponovo, kao i do sada, u izdanju Croatia Recordsa, to je moj izdavač, da ćemo izdati taj album. Plan, ne znam, možda negdje sredinom, da završim sredinom ljeta i da to bude promocija na jesen, jer ljeto je za nas nešto onako malo drugačije, pogotovo nas na Jadranu i na moru, mi se zakupiraju nekim drugim stvarima. Produkcija duhovne glazbe iz godine u godinu sve je bogatija. Duhovna scena je krenula davno već i postoji već puno prije nego sam ja uopće ušao u tu duhovnu scenu, a ja sam eto, ušao negdje 2002. godine, prije nekih 18 godina, prvi put. Postoji dugo i postoji ta produkcija i ona je sve kvalitetnija i kvalitetnija. Razlika, pa teško je sad to reći. Produkcijski je to dosteglo jednu jako zavidnu razinu glazbenu. Tekstualno je to malo drugačije. Glazbeno je, mogao bih reći, izričaj kao i svaki drugi glazbeni izričaj može biti. Ima i tu modernih, ima tu i repera u duhovnoj sceni, ima i rockera u duhovnoj sceni, ima i punkera.
Buđenje će u subotu 8. veljače nastupiti u Saksu. Bend koji je objavio 5 studijskih i jedan album uživo, koncertnim nastupom slavi svoju punoljetnost. Prije 18 godina koncertom u Saksu krenuli su na svoj glazbeni put, a osim zavidne diskografije nastupali su na svim većim hrvatskim pozornicama i dijelili nastupe s imenima poput Parnog Valjka, Bajage i Stinga. Na društvenim mrežama Buđenje objavljuje da je njima Saks ono što je Beatlesima Cavern Club, mjesto na kojem su započeli prve glazbene korake i uz koje ih vežu neke od najdražih uspomena. Koncert u Saksu fanovima je prilika da vide koncert benda Buđenje u izvornom klubskom izdanju. Svega imam, ne treba mi puno, samo želim tebe pokraj sebe. Svega imam, šta će mi još i šta, samo tebe ne dam još za ništa. Među poklone, skupe darove, neću parfem jer još svaki od njih na tebe miriše. Ja ću čekati, ti potraži me, to ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. Svega imam, trebam tako malo, da si blizu, sve bi opet dao. Svega imam, šta će mi još i šta, samo tebe ne dam još za ništa. Neću tebe miriše, ja ću čekati, ti potraži me, to ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. Neću poklone, skupe darove, neću parfem jer još svaki od na tebe miriše. Ja ću čekati, ti potraži me, to ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. To ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. Iznenadi me.